Sada je na redu naš standardni poetski prilog, evo i ovo blagdansko vrijeme, Tanje Vu, a nakon toga se odmah vraćamo u emisiju. Potraži nas, tamo gdje ptice kruže nad sivim gradovima, gdje spotiču se o magle i predaju oluji. Potraži nas kad izgubi se trag ljepoti i slome grane ispred tvojih prozora, pa lupkaju u okno kao nepozvani gosti. Potraži nas kada su ti pahulje jedini pokrivač, kad srce tuče jako jer je uplašeno i samo, a duša sasvim gola u prašini od godina. Potraži nas. Potocima ćemo isprati tvoje suze, obučite u bijelo jer to je sav tvoj mir. Nosimo ti ga kao pozdrav i stvaramo njime svaku tvoju radost, svaki tvoj osmijeh. Potraži nas. Idemo s tobom na put da budemo tvoje oči, tvoja bistra dva izvora. Prepoznaj nas u suncu i igrama noćnih svjetala. Živimo za tebe i za tebe umiremo, uvijek ponovno kao što ti živiš i umireš za svijet. Mi smo tvoji pratioci koji te bude iz sna, koji ti daju svoje vatrene cipele, da s njima hodaš onda kad je bolje sakriti se od živopisnih snova i kristalne jasnoće. Slijedi nas u dahu, u danu, u trenu, u moru. U nebo smo usmjereni sad kroz tvoje misli. Pozovi nas da te čuvamo, da ti pokažemo gdje su skriveni svi oni biseri koje tražiš na krivim mjestima. Bliže smo od daha. Pozovi nas i potraži u tišini netom izrečene molitve. Trebamo tvoju čistu dušu, da kroz nju spasimo tvoj svijet.